memorabilna utrka uvijek budi emocije, posebne emocije, pa znali se otprilike ko će u toj memorabilnoj utrci biti. Često smo kroz sezone znali da ugosti jake Mađare. Hoće li biti to slučaj ove godine? Već tradicionalno, naravno, mađarska ekipa dolazi u najjačem sastavu, obično predvođena Atilom Vajdom, višestrukog olimpijskog i svjetskog prvaka. No ove godine, ova godina je specifična, evo trenutno i sada traju olimpijske kvalifikacije za odlazak na olimpijske igre u Londonu. Nemamo još potvrdu ko sve dolazi. Prijave su do petka, tada ćemo znati točan broj sportaša koji će nastupiti i u memorialnoj utrci, što je jedna možemo reći, jedna šlag utrka cijelog tog vikenda, i naravno ostalih sportaša naših koji dolaze iz svih hrvatskih klubova. No zasigurno možemo ovdje reći da će stvarno i Mađarska i ove godine doći sa stvarno vrhunskim kanuistima koji će nastupiti u toj tradicionalnoj memorialnoj utrci, na taj način održati jedno sjećanje na stvarno velikog i velikana hrvatskog sporta.